Dobar vam večer, počinju vijesti. Županijski stožer civilne zaštite izvijestio je kako je od 771 obrađenog uzorka na koronavirus pozitivno bilo 425 nalaza, najviše u Osijeku, njih 212. Tri osobe u dobi od 49, 71 i 85 godina preminule su s dijagnozom COVID-19, dok se 73 osobe nalaze na bolničkom liječenju. 11 osoba je u respiracijskom centru, u samoizolaciji nalaze se 896 osoba. Vijesti nastavljamo s brojkama. Državni zavod za statistiku objavio je prve rezultate popisa stanovništva 2021. Prema njemu je slika Hrvatske, osobito u pojedinim županijama i gradovima, u odnosu na popis 2011. poprilično izmijenjena. Ukupan broj stanovnika Republike Hrvatske je 3.888.529. U usporedbi s 2011. godinom broj stanovnika smanjio se za 9,25%. Po županijama najmanji pad bilježi grad Zagreb s 2,5% manje stanovnika nego u 2011. godini, a najveći Vukovarsko-srijemska županija, gdje je broj smanjen za više od 35.000, odnosno 19%. U Osječko-baranjskoj županiji prema prvim rezultatima ukupan broj stanovnika iznosi 259.481 u 99.215 kućanstava i 138.936 stambenih jedinica. Prema popisu iz 2011. Osječko-baranjska županija je pak brojala 305.032 stanovnika, što je pad od gotovo 15% u posljednjih 10 godina. Sami grad Osijek prema prvim podacima broji 96.848 građana, dok je prema popisu iz 2011. u gradu na Dravi živjelo 108.048 osoba. Pad je to od nešto više od 10% stanovništva. Valja napomenuti da su navedene brojke podložne promjenama, a kasnije tijekom godine bit će objavljeni i detalji prema dobnim, spolnim, vjerskim i drugim strukturama. Domovinski pokret grada Osijeka i Osječko-baranjske županije i dalje smatra kako je nužno u gradskom proračunu iznaći sredstva za pomoć ugostiteljima u korona krizi, ali i za izradu strategije razvoja osječkog turizma, što im je kroz amandmane odbijeno na gradskom vijeću. Tvrde kako su ugostitelji gotovo sami na svojim leđima iznijeli nedavni advent i da su najzaslužniji za pobjedu Osijeka, kojom se, kako kažu, sada kiti gradska uprava. Osječka gradska uprava stvara prividnu sliku o Osijeku u kojemu sve cvjeta, tvrde u Domovinskom pokretu, a građani su, kažu, time svakodnevno bombardirani. Izloženi smo jednoj medijskoj hajci iz radionica HDZ-ove PR službe. Običan građanin bombardiran tim hvalospjevnim baražom medijskim doista bi mogao pomisliti da je tome zaista tako. Međutim, ta demagogija i prodavanje magle je zaista prelilo čašu dobrog ukusa, rekao bih. U Domovinskom pokretu posebno ističu problem ugostitelja koji su, kažu, možda i najviše pogođeni pandemijskom krizom. Gradska uprava, podsjećaju, odbila im je amandmane za COVID potpore i izradu strategije razvoja turizma, ali će na tome i dalje inzistirati. Predlažu i konkretne poteze. Nešto slično imali smo prilike čuti iz Istarske županije, odnosno iz grada Pule, gdje su odlukom o komunalnom redu zapravo omogućeno je ugostiteljima, odnosno zabranjeno je kioscima da prodaju kave ukoliko se sam objekat nalazi manje od 100 metara od ugostiteljskog objekta. Nešto slično mislim da bi bilo vrlo korisno i našim osječkim ugostiteljima. Upravo su oni podnijeli i najveći teret nedavnog adventa u Osijeku, a gradska uprava sve zasluge pripisuje sebi, kažu u Domovinskom pokretu. Svakako je hvale vrijedna ta euforija koja se ovdje pravi među građanima. Ja ju osobno volim, ali Osijek je jednostavno bio najveći grad u konkurenciji. Ja ne znam koji Osječan ne bi lajkao za svoj grad. Čak ću, evo, imam i jedan citat jedne sugrađanke s jednog portala koji zapravo
sve govori, onako običan jedan citat, znači koji kaže: normalno mi je čovjek u mjesto u kojem je rođen, proveo mladost, odrastao, dakako najljepše, pa i kad u njemu nije sve kako bismo htjeli. I zapravo to je slika jednostavno stanja. Kao veliki minus adventa Sobol ističe nedostatak programa događanja, ali i čitav niz organizacijskih manjkavosti. Ponavlja kako najveće zasluge za uspjeh idu ugostiteljima, a vrlo važnim smatra i strateške dokumente u turizmu. Ako nešto radimo, mi moramo znati zbog čega to radimo i gdje s tim želimo biti. Ako je ovo nekakav početak nove vlasti, ok, gradonačelnik HR i pobijedili smo na gradonačelniku HR, ali trebamo znati gdje želimo biti za godinu dana. Već sada trebalo bi početi planirati događanja za sljedeći advent i druge manifestacije, jer samo na takav način možemo imati i koristi od njih privlačenjem i dolaskom turista, zaključuju u Domovinskom pokretu. Nakon 16 godina dodjela najvažnije hrvatske glazbene nagrade vraća se u Osijek. 29. po redu Porin održat će se 25. ožujka u sportskoj dvorani Gradski vrt uz sudjelovanje najboljih hrvatskih glazbenika i brojne popratne sadržaje. Za nešto malo više od 2 mjeseca osječka sportska dvorana Gradski vrt postaće središte hrvatske glazbe. Nakon 16 godina dodjela glazbene nagrade Porin ponovno će se održati u gradu na Dravi uz sudjelovanje najboljih hrvatskih glazbenika. Ideja Porina je da svake godine putuje po Hrvatskoj, no 2006. organizira se uglavnom u gradovima Dalmacije te Zagrebu, a sada nam je drago da se vraća u Osijek, istaknuli su čelnici glazbene nagrade. Zapravo nas veseli nakon 2 godine koje smo imali na samoj televiziji, prvo u studiju, a potom i open air prvi Porin prošle godine, da ćemo zapravo opet doći u dvoranu gdje će Porin zaživjeti u onom svjetlu koji zaslužuje, dakle sa vrhunskom produkcijom koju sad već možemo najaviti, sa najboljim izvođačima, glazbenicima, autorima i producentima iz tekuće godine, odnosno iz 2021. godine. Najave je kako će se osim same dodjele nagrade u Osijeku održati i tjedan Porina od ponedjeljka 21. ožujka do petka 25. a kada će biti organizirane tribine, predstavljanja knjiga, koncerti i zabave. Dobra vijest za ljubitelje glazbe i da će, kako sada stvari stoje s epidemiološkim mjerama, biti omogućeno i praćenje dodjele glazbenih nagrada uživo. Trenutna situacija s današnjim danom je da se mjere za kulturne programe nisu mijenjale, odnosno da je na snazi ono što je bilo i 1. rujna, tako da za sad uz važeće COVID putovnice ili testove, negativne testove, uz nošenje maski u tom trenutku ili ne i određen razmak, vjerujem da ćemo moći organizirati ovaj Porin i sa malobrojnom publikom i sa svim nominiranim izvođačima i organizacijom kao tako. Najavljujući dodjelu glazbenih nagrada, gradonačelnik Osijeka Ivan Radić istaknuo je kako je ovo nakon organizacije rukometnog kupa te najljepšeg adventa u Hrvatskoj još jedan poticaj turizmu grada. Nedavno smo dobili podatke da smo u odnosu na rekordnu predpandemijsku 2019. godinu u Osijeku imali 7% više noćenja ove godine u prosincu nego te 2019. godine. Ja sam siguran da će i Porin doprinijeti u ožujku tim rezultatima da se poveća. Pobjedili smo u nagradi za najbolji advent, znači digli smo turističku ponudu. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić istaknuo je kako i grad i županija imaju iskustvo u organizaciji velikih manifestacija, te kako će se potruditi i oko Porina. Drago nam je da smo dobili priliku i da sudjelujemo zajedno i grad Osijek i Osječko-baranjska županija u realizaciji ovog velikog projekta koji će biti izuzetno zahtjevan, a koji će naravno nama donijeti i ono sve što je rekao gradonačelnik, i vidljivost i na neki način i turistički potencijal koji će se razvijati kroz ovakve i slične manifestacije. O Porinu naravno ne trebamo puno govoriti. Što se pak tiče same glazbene nagrade, završen je prvi krug prijedloga i uskoro kreću prvi i drugi krug glasanja, dok će nominacija biti sredinom veljače u Zagrebu. Nakon toga do kraja veljače znači se nominirani, kao i glazbenici koji će sa svojim izvedbama sudjelovati na dodjeli. Novi slučaj ptičje gripe pojavio se na području Osječko-baranjske županije. Kako su izvijestili iz Ministarstva poljoprivrede, influenca ptica pod tipa H5N1 potvrđena je u jednom ekstenzivno držanom jatu domaće peradi u Branjinom vrhu u Baranji.
Nastavljaju se loše vijesti po pitanju novih slučajeva ptičje gripe. U Hrvatskoj influenca je potvrđena na još jednoj lokaciji u Baranji. Na gospodarstvu u Braninom vrhu nalazilo se 40 komada više vrsta domaće peradi, 3 ukrasne patke i 9 ukrasnih golubova. Vlasnik je zbog uginuća većeg broja peradi ovlaštenoj veterinarskoj organizaciji prijavio sumnju na bolest. Provedeno je službeno uzorkovanje i 5 lešina je dostavljeno na laboratorijsko pretraživanje u svrhu daljnje obrade. Iz Ministarstva poljoprivrede izvijestili su kako je odmah po zaprimanju sumnje to gospodarstvo stavljeno pod službeni nadzor, te su rješenjem veterinarske inspekcije Državnog inspektorata naređene preventivne mjere radi suzbijanja i sprječavanja daljnjeg širenja bolesti. Također naveli su i kako je na tom gospodarstvu s obzirom na uginuća većeg broja peradi, preliminarne rezultate laboratorijskog pretraživanja i trenutačnu epidemiološku situaciju influence ptica u Hrvatskoj i zemljama u okruženju preventivno usmrćena sva perad, te je provedeno završno čišćenje i dezinfekcija gospodarstva. U tijeku je određivanje zona ograničenja i daljnjih mjera i aktivnosti koje će se provoditi u zonama radi sprječavanja daljnjeg širenja i pravodobnog otkrivanja influence ptica na području Osječko-baranjske županije, navodi se u priopćenju resornog ministarstva. Gašenjem savjetovališta prije nekoliko godina diljem Hrvatske, potrošači su uglavnom ostali prepušteni samima sebi. Kako bi se izgradili novi te ojačali kapaciteti preostalih udruga koje se bave njihovom zaštitom, pokrenut je projekt vrijedan gotovo pola milijuna kuna, a jedan od partnera za područje Osječko-baranjske županije je Centar za edukaciju i informiranje potrošača. Izgradnja kapaciteta za provedbu prioritetne politike EU zaštite potrošača u Hrvatskoj novi je projekt Društva potrošačica s partnerima, Udrugom za pravnu pomoć i Centrom za edukaciju i informiranje potrošača. Vrijedan je gotovo pola milijuna kuna, a provodi se u Primorsko-goranskoj, Brodsko-posavskoj i Osječko-baranjskoj županiji. Cilj je stvoriti snažnu i učinkovitu mrežu organizacija koje se bave zaštitom potrošača. To će pokušati ostvariti nizom radionica, a planirana je i izrada priručnika. U pitanju su dva digitalna priručnika koja će obuhvaćati nekakve aktualne teme i problematiku kršenja nekakvih potrošačkih prava. Namijenjena su ne samo za naš rad, već i potrošačima, tako da pozivamo svi da nas prate i da pregledaju te priručnike, bit će zanimljivi i korisni svakako. Te trajno dostupni na web stranici. Ovo je važan projekt za zaštitu potrošača, ističe Krišto, te podsjeća da su nakon promjene načina financiranja mnoge udruge koje su se bavile tim pitanjima 2019. godine prestale djelovati. Savjetovališta su se redom gasila i zato nam je drago da ćemo s ovim projektom nekako međusobno se umrežiti i naći način da oživimo ta savjetovališta i da budemo ponovno na usluzi građanima. Dio projektnih aktivnosti je namijenjen i mladima, za koje će biti organiziran program traženja posla pod mentorstvom. Lijepe vijesti za sve vinoljupce. Vajnos se vraća u Osijek. 7. sajam vina i delicija nakon prošlogodišnje stanke zbog epidemiološke situacije dolazi u nikad sjajnijem i većem izdanju. Što nas sve očekuje, doznajte u sljedećim minutama. Za nepuna 2 tjedna Osijek ponovno postaje nacionalno središte ponajboljih vina i vinske kulture. U dvorani Gradski vrt kroz 2 dana očekuje se oko 100 izlagača, vinara iz Hrvatske i inozemstva, kao i brojne radionice, poznati enolozi i još puno toga. Ono što želimo naglasiti, a to smo ove godine postigli jako dobrom suradnjom sa udrugom Graševina Kroatika, a to je da u prvi plan stavimo ono na što je Slavonija najponosnija, a to je sorta koja je u najvećoj mjeri najzastupljenija u Hrvatskoj, to su Graševina i Frankovka. O Graševini će govoriti jedan od najpoznatijih vinskih autoriteta u svijetu, francuski master sommelier Erik Zwiebel. Graševina zaslužuje promociju svjetskih ambasadora, koji će svoje iskustva i dojmove ovom prilikom podijeliti s domaćom publikom, ističu organizatori. Taj jedan splet suradnje je jako važan kako bi mogli svi na neki način ići dalje u onom smjeru što je globalni trend, a to je enogastronomija kao jedan od glavnih motiva dolaska i turističkih putovanja. Mi Slavonija se itekako tu dobro pozicionirala jer jedna od prvih asocijacija na samu Slavoniju s Baranju koja je poznata kao vinska regija je hrana. Uz hranu najbolje ide vino. Ovdje se događaju pozitivne stvari kada govorimo o vinima. Sigurno da kvaliteta vina, tome svjedočimo već, pa mogu reći, posljednjih 10 godina. Raste iz godine u godinu i ovaj događaj je nešto što grad Osijek, odnosno gradska uprava, svakako podržava jer će privući i
relativno velik broj posjetitelja u grad Osijek, promovirati naš grad Osijek. Osim vina, na dvodnevnom će se sajmu na kulinarskom šovu moći kušati razne gastrodelicije Slavonije i Baranje, za čiju je promociju zadužena i ugostiteljsko-turistička škola u Osijeku. Na sajam se neće moći bez COVID potvrde i negativnog PCR testa, a manifestacija traje 28. i 29. siječnja od 15 do 21 sat. Dizanje utega u Osijeku sport je s dugom i bogatom tradicijom, a već nekoliko godina dva jaka kluba su iz grada na Dravi. Stariji klub Slavonija Osijek dobio je veliku konkurenciju u borbi za medalje i titule u KDU Osijek, iako su dominaciju ipak imali članovi dizačkog kluba iz Zagreba, koji su aktualno prvaci za 2021. godinu. 2021. godina bila je dosta turbulentna za dizače utega, ističu nam u Osijeku, ali završena su sva prvenstva u kojima su oba osječka kluba i Slavonija i Osijek bili u samom vrhu. Zagrepčani su ukupno prvaci, a Slavonija je bila druga u ženskoj i peta u muškoj konkurenciji, dok je KDU Osijek bio drugi ekipno u muškoj i ženskoj kategoriji, te drugi i treći u Kupu Hrvatske. Nije to rezultat koji je naš nivo. Znači, mi smo sa drugim mjestom u ženskoj ekipi smo zadovoljni, super, može bolje svakako. U muškoj konkurenciji smo imali kiks u drugom kolu lige, tako i čak i u trećem kolu lige imali smo jednu nulu, tako da smo normalno pali. Tu smo, na drugom kolu smo već odustali od muške lige u borbu za neka prva tri mjesta. Najveći rezultat za klub, ali najveći je projekt Slavonije, Tihana Majer, koja je nastupila na europskom prvenstvu prošle godine i osvojila 6. mjesto, a bila je samo 2 kg udaljena od medalje. Zbog izostanka COVID potvrde, nažalost, nije nastupila na svjetskom prvenstvu. Najveći cilj Slavonije je medalja i plasma na olimpijske igre, u čemu je Tihana najveći kandidat. To nam je cilj, to nam je u planu i programu. Znači, da mi izbacimo jednog olimpijca. Ali tu su još imaju mlađih. Ja spomenut ću i Antonija Krištu. On je bio na 15. na svjetskom prvenstvu juniorskom. On sad prelazi u 23 kategoriju. Tako da tu očekujemo od njega isto da će imati veliki napredak u 2-3 godine u 23. A što se tiče olimpijskog kandidature, normalno, Tihana Majer je broj 1 i tu ćemo vijati normu. Vijat ćemo, imali smo priliku, ona, sad ću spomenuti, opet ću se vratiti na evropsko prvenstvo. Ona je meni na treningu radila zlatnu medalju. Samo splet okolnosti nije Tihanu odveo do odličja na europskom prvenstvu ili svjetskome, što ne znači da neće ove 2022. godine. Inače, u Slavoniji žele iskorak pojedinca, a klub su koji radi isključivo sa domaćim natjecateljima, dok drugi moraju uzeti stranca za uzimanje naslova prvaka. Mi smo oduvijek bili u vrhu, znači mi smo uvijek bili prvi, drugi. Da bi nas neko pobjedio, mora dovesti vrhunskog sportaša izvana, stranca. Mi to nemamo. Mi od ulaska u dvoranu, kad nam dođe dijete ili osoba koja dođe se bavi dizanjem utega, od trenutka kada je ušao u dvoranu do njegovog završetka karijere je pod našim nadzorom. Mi ga treniramo, mi ga stvaramo, i to je naš sistem rada. Prvo natjecanje za dizače trebalo bi biti krajem veljače, prvo kolo prvenstva Hrvatske, dok još uvijek čekaju kalendar Europske federacije za sva ostala natjecanja po kojem se pak i naš savez mora ravnati. Ne sumnjamo u nove uspjehe i Slavonije i kluba dizača utega Osijek i u ovoj godini. A kakvo nas vrijeme čeka za vikend, pogledajmo u prognozi Kristijana Božarova. Subota nam donosi nastavak suhog, pretežno ili djelomično sunčanog vremena. Može biti nešto malo jutarnje magla ili niskih oblaka tijekom dana, ali načelno zapravo će veći dio Slavonije imati lijep, suh, sunčan, pretežno sunčan dan uz lagani vjetar zapadnih smjerova. Jutarnja temperatura od -3 do 0, neće više biti tako hladno jutro kao prethodna, a najviša dnevna temperatura kretat će se između 5 i 9 Celzijevih stupnjeva, ovisno o količini sunca. I na području Osijeka i okolice dan će biti suh, pretežno sunčan, može biti malo magla ili niskih oblaka, ali ipak će veći dio dana biti i sunčanoga vremena. Vjetar većinom slab zapadnih smjerova.
Nakon jutarnje temperature koja će potonuti malo ispod nule, najviše dnevne će i na osječkom području narasti barem do 7 Celzijevih stupnjeva. U nedjelju se nastavlja suho i djelomično sunčano vrijeme, ali ujutro je veća vjerojatnost za maglu i niske oblake koji se ponegdje mogu i zadržati dio prije podneva. Sredinom dana i poslije podne će ipak prevladavati sunčano. Vjetar većinom slab. Jutarnja temperatura u nedjelju između -6 i -2, a najviše dnevna od 4 do 7 Celzijevih stupnjeva ovisno o zadržavanju magle i količini sunca. Prvi dan novog radnog tjedna donosi nam nastavak suhog i ugodnog vremena uz slab do umjeren vjetar zapadnih smjerova. Nakon jutarnjega mraza s temperaturama do -4, najviše dnevna u ponedjeljak u porastu i mogla bi doći do 9, ponegdje i 10 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima, poštovani gledatelji. U vijestima Plus možete pogledati više o povratku glazbene nagrade Porin u Osijek. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.